Pa usudim se reći da je po dionica koridora 5C, jeli, kad je u pitanju ova mostarska dionica, čak od životne važnosti za grad Mostar. Naime, u razgovorima sa poduzetnicima, što iz regije, što iz grada Mostara, i ljudi šire koji dolaze i raspituju se o gradu Mostaru kao moguće mjesto gdje bi investirali svoj novac, jedno od najčešćih pitanja je upravo ta prometna povezanost. Tako da po dionicu, kad spomenemo da autoput malte ne dolazi u srce grada Mostara, se smatra jednim od velikih prednosti kad su u pitanju investicije i sve ostalo. Vijeću imamo više političkih subjekata i kad je u pitanju dionica 5, odnosno podionica autoceste na koridoru 5C koja dolazi do grada Mostara, apsolutno imamo suglasje u gradskom vijeću, odnosno svi vijećnici bukvalno razmišljaju na isti način, a to je da je to nešto što je od životne važnosti za grad Mostar, kako bi pokrenuli našu ekonomiju, kako bi turizam procvatao, jer je dolazak i infrastrukturna povezanost, odnosno cestovna povezanost grada Mostara sa ostalim regijama od presudne važnosti za grad Mostar. Vidjeli smo u medijima se pojavilo s vremena na vrijeme nekakve informacije da jedan dio možda građana ne podržava ovu trasu na kojoj je. Međutim, radi se o vrlo malom broju, odnosno točan podatak, evo, iz gradske uprave Friški koji imamo, od 304 predmeta koja su vođena na toj podionici, samo 4 ta predmeta nisu riješena i sad se trenutno se rješavaju. Mislim da su svi svjesni koliko je bitna ova podionica u gradu Mostaru i koliko donosi benefita gradu Mostaru, i mislim da smo svi nekako našli zajednički jezik, evo, barem na toj stvari. Utjecaj na okoliš koja je izrađena za poddionicu autoceste Mostar-Jug tunel Kvanj zapravo je propisala vrlo visoke kriterije, odnosno mjere zaštite voda, zraka, tla, ali isto tako i biološke raznolikosti i kontrole buke. Mjere zaštite okoliša zapravo smanjuju sve potencijalne rizike po sastavnice okoliša i one se provode i tijekom same izgradnje autoceste i fazi njenog rada. Što se tiče utjecaja autocesta na voćnjake i općenito poljoprivredne površine, možemo zapravo reći da taj utjecaj nije ništa veći nego utjecaj magistralnih cesta. Dapače, utjecaj autocesta su i manji jer se provode visoki kriteriji zaštite okoliša. Korito rijeke Bune i Bunice su pri tim radovima posebno zaštićeni i nema radova u korite ove dvije rijeke. Ja sam Mladen Krnjevušić, stanovnik povratničkog naselja Ortiješ, koje se vratilo 1998. godine, prvo povratničko naselje u dolinu Neretve 1998. godine. Mi smo ovdje svi za napredak i ovog kraja i Bosne i Hercegovine, i dobro je da se rade pute i putevi spajaju i ekonomiju i ljude i autoput. A zadovoljni su ljudi, većina ljudi, niko nikoga nije prisiljavao da potpiše i da da, odnosno da proda svoju zemlju. Ako imam pravo, a mislim da imam, da pohvalim ove ljude, operativce, žene koje su bile na terenu, ovi inženjeri, stručnjaci, poljoprivredni, građevinski, su bili izuzetno korektni i bili naoružani strpljenjem, razumijevanjem prema ovim ljudima, tako da nijedne primjedbe nemam na ljude koji su radili ovu eksproprijaciju. Najglavniji faktor nama je vrijeme. Kamioni sad putuju 2,5 sata, ako ne uključimo i tunel koji se radi, Crnaja, u kojoj se čeka u neko određeno vrijeme. Ali tako da ćemo sigurno skratiti radne sate vozača, kamiona, a i sigurno uštedu i na gorivu i na svemu. Pa vidite, cesta ne može biti od lošeg značaja nikako. Ja ne možem ulaziti u lične
stvari pojedinih ljudi, ali kao privredni subjekt za cijelu Hercegovinu Cestat sigurno donosi jako puno. Postoje podređeni problemi, naravno, na mjestima gdje kud prolazi ili tako, ali mislimo da cesta kud se god pravi i koliko god cesta bude Bosna imala, sve će biti bogatija, sigurno.